Ja sam Monika, studentica diplomskog studija medijskog dizajna i trenutno smo u Mac laboratoriju u kojem najčešće imamo vježbe kod nekoliko različitih profesora gdje radimo prijelom tekstova, gdje radimo montažu, 3D animaciju. Sam studij je odličan zato što ima jako puno praktične nastave i studenti zaista jako puno mogu naučiti stvari i na samom preddiplomskom studiju i na samom diplomskom studiju. Ovdje mogu steći jako puno prakse, mogu upoznati ljude sa kojima će kasnije surađivati ili koji ih mogu odvesti u neke druge vode, upoznati sa nekim novim stvarima kojima bi se mogli baviti u životu, od samog grafičkog dizajna do web dizajna, 3D animacije, fotografije ili videa. Radimo uvijek u malim grupama i na samom smjeru nema nas jako puno, ima nas 23 trenutno, što je idealno, pogotovo još ne dođu uvijek naravno svi studenti odjednom, pa nas onda ima 20 ili manje i to je zaista idealno za raditi, zato što se profesor svakome može posebno posvetiti, sa svakim ući u samu problematiku njegovog projekta i to je zaista odlično za naš daljnji razvoj.